Sedlarov uradak nas je još jednom podsjetio na povijest, hrabrost i patnje koju su mnogi doživjeli tijekom velikosrpske agresije na Republiku Hrvatsku. Tema filma je znači stradanje preko 30.000 Hrvata i Hrvatica u srbijanskim konclogorima tijekom 1991. i 1992. godine. Znači, taj ogroman broj ljudi koji je prošao najgora stradanja od prevlačivanja, od lažnih streljanja, od silovanja, od muka groznih. Jednostavno, tu temu niko nije obrađivao. Ja mislim da je to bilo vrijeme da se napravi, ne zato da bi se pozivalo na bilo kakvu osvetu, nego zbog toga da se ne zaboravi. Jer već danas postoje neki koji kažu da toga nije bilo, na kraju će ispati da smo mi sami sebe zatvarali i tukli. Tako da mislim da je ovo važno, jer ti ljudi govore u svojime, nema nikakvog laganja, oni znači govore u svojime, u prvom licu, meni se dogodilo to i to. Ja sam ih sve pitao da li je moguće oprostiti i zaboraviti. I gotovo svi su rekli da oni niti mogu oprostiti ni zaboraviti. Ne zato opet ponavljam da se ne bi svetili, da bi se svetili, nego zbog toga, jer jednostavno niti ko traži oprost, niti oni smatraju da su bilo što lošega napravili ova druga strana, što je zapravo strašno. Svoje djetinjstvo redatelj je proveo u gradu Podomarjana, a uvijek je teško pridobiti simpatije i naklonost tu pred svojim sugrađanima. Pa teško je, znate, međutim, kod filma postoji jedna rečenica što su neki pametni ljudi rekli, da se filmovi poput Pjetlova najprije dokazuju na domaćem ognjištu. Ja uvijek volim ovdje doći i reakcija splitske publike me je uvijek ohrabrenje, jer ovdje uvijek nailazi na dobar prijem kao što je bio i večeras. Splitska projekcija održana je nakon Borovog naselja, Petrinje, Chicaga, New Yorka, prije Zagreba, Dubrovnika, Osijeka, a vjerujemo i ne i posljednje na ovu temu. Ovo nije zadnje na ovu temu, naime, mi radimo jedan veliki portal, odnosno portal je gotov. Mi želimo napraviti, naime, kompletne iskaze tih ljudi, jer u filmu ovom koji traje 70 minuta, ljudi uzimali su one najteže, najgore stvari da bi smo pokazali koliko je to grozno bilo. Međutim, ljudi pojedinačno govore 20 minuta do 70 minuta svoju cijelu priču. To su dugačke su priče. Ti ljudi su proveli neki po 9 mjeseci u logorima, znate, tako da ćemo mi na tom portalu staviti sve te priče po uzoru na ono što je napravio Steven Spielberg sa Shoah fondacijom, jer on je tamo preko 5.500 židova koji su prošli holokaust intervjuirao. Oni su pričali svoje priče, opet iz istog razloga, ne zbog osvete, nego zbog nezaborava. Mi smo svi skloni zaboravljati, međutim, ja mislim da ovo su stvari koje se ne smiju zaboraviti, što je sve utkano u neovisnoj samostalnoj Hrvatskoj. Ja mislim da to ima smisla i mi ćemo to napraviti. Uoči projekcije nazočne su pozdravili sami redatelj te tajnik udruge veterana 114. brigade Hrvatske vojske. U ovom filmu govore izrani sudionici o svim patnjama i zločinima koji su u srpskim logorima po načelu nacističkih logora doživjeli na prostoru Srbije. I to je film u kojem nema nikakvih filmova osim njihovih osobnih i teških sudbina koje su doživjeli u tim logorima. U odlično popunjenoj dvorani uočili smo brojne hrvatske branitelje, a potporu je dala Splitsko-dalmatinska županija. Jednostavno, teško je gledati ovakve stravične slike, teško je ne evocirati uspomene one koje su sve nas pratile, koji smo, eto, nažalost, sudjelovali u ratu. Na sreću smo iz njega izašli kao pobjednici, jer vidimo što bi nas čekalo da nije hrvatskih branitelja, da nije pokojnog prvog hrvatskog predsjednika i svi oni koji su zaslužni za oslobađanje svoje domovine. Učenjem iz prošlosti čuvamo uspomene na sve one koji su pretrpjeli neizrecive patnje i čvrsto stojimo u obrani pravde i istine tijekom Domovinskog rata. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Voda s kisikom. Snaga prirode.
Uf. Cijenje gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji, poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, mi smo u 302. emisiji. Na početku želim vam puno sreće, zdravlje, Božeg blagoslova u 2024. godini. Mi krećemo sa našim redateljem, domoljubom, čovjekom koji je odrastao u našem gradu Podnomarjana, a on je Jako Sedlar. Redatelj, dobroveče, poštovanje. Evo, hvala vam što ste potegli iz glavnog grada Hrvatske, što ste ovdje večeras s nama na prvoj crti. Hvala na poziv, ovdje uvijek lijepo doći. Ja sam ovdje rođen, ja sam ovdje uvijek kući, neovisno o tome gdje živim. Ovo je uvijek moja kuća, da je tako osjećam. Jakove, evo, rekli smo u uvodu, rođeni ste ovdje u Splitu. Kakve vas uspomene, kakve vas emocije veže kad zrakoplov slijeće, pa kad vidimo ovaj naš pejzaž i ostalo, kad dodirne tlo, pa kad dođete u vaš grad među vaše prijatelje, što prvo pomislite? Pa, zadnjih godina, znate, najprije što napravim ovdje, odem na groblje. Tamo su moji otac i majka i jedan Lovrinac, odem uvijek, svaki put kad dođem u Split, odem tamo. To je prva stvar. Ono što je drugo, ja ovdje volim šetati po gradu. Volim šetati po gradu i volim se družiti sa svojim prijateljima kojih zaista ima ovdje mnogo. Ali volim šetati po gradu, volim posebno ove zimske dane kad su ulice prazne. Ja volim taj dio Splita. Ja nisam lud za onim glamurom ljetnim kad ne vidiš ni ljude, ne vidiš ni arhitekturu grada, ne vidiš zapravo dušu grada. Ja volim ovu zimu, ja volim juga. Mnogima je to čudno, ovdje mnogi ljudi više vole buru nego juga. Ja volim ovo sivo vrijeme koje je za mene vagnerijanski snažno. Ja buru ne volim jer je hladna i to je nešto čega sam se riješio davno kad sam odavno otišao. Spomenuli ste ljude, koji se ljudi sjećate događaja onako na prvu? Pa recimo, sjećam se Ive Bučevića. Ivo Bučević je bio trener moj prvi u vaterpolu, bio jedan genijalan čovjek, odgojio je niz ljudi koji su igrali vaterpolu, niz generacije mladih ljudi. Zapravo smo mi ostali u vaterpolu upravo zbog njegovog karaktera, zbog jedne vedrine, njegovog duha, zbog nečega lijepoga. Sjećam se njega, sjećam se cijele generacije vaterpolista s kojima sam igrao, od Tonija Nardelija, Pogorelića, Lozovine, Džonija, cijela ta Smolića, tih krasnih ljudi. Evo, toga se sjećam, sjećam se svoje naravno gimnazije, sjećam se Frastanka Romca, vjeroučitelja, i sjećam se, kažem, praznog grada. Meni je Split je za mene zima. Split je za mene prazan grad, ne ljeti kad je onaj veliki šušur kojega zapravo ne volim. Kad se veko sporta, Jadran je donio nakon toliko godine i desetljeća titulu u grad Podnomarjana. Može li Hajduk biti prva Hrvatske? Apsolutno da. Ja mu to želim. Da. Kako ste vi, Jakove, prešli, evo, dirili ste se sporta kao da ste znali moje iduće pitanje, kako ste iz sporta prešli u kulturu? Pa nekako je to išlo spontano. Ja sam otišao igrati vaterpolo u Zagrebu i otišao sam studirati fakultet kojeg ovdje nije bilo. Studirao sam, u to vrijeme nije bilo u Splitu, filozofije i jugoslavistike, kako se zvala, znači jugoslavenski jezik i književnosti. Otišao sam studirati, zapravo to me zanimalo, i nakon završetka tog studija ja sam se smatrao sam da jednostavno da bi bilo prirodno i logično i lijepo, jer sam u takvom okruženju se bio za vrijeme studija, da odem u kazalište. Otišao sam na kazališnu akademiju, tamo smo je primili i tako je eto to počelo jedno cijelo životno druženje sa kazalištem i sa filmom. Kako su bili počeci i u kazalištu i u filmu? Vrlo teški. Vrlo teški, kao što je svim mladim ljudima teško. Gledajte, sam sebi sam nabavljao sredstva za predstave, sam sam tražio prostor gdje ćemo ih igrati, sam sam angažirao glumce, sve ste morali sam raditi. Zato ja danas kad čujem da se mladi ljudi bune, da nemaju producenata, da im teatri ne daju ne znam šta, nitko mi ništa nije dao. Morao sam sve sam uzet, da ne kažem otet. Sve smo morali sami raditi. To je bilo nekako normalno. Znate, ja sam sportaš. Ja nikada nisam odustajao. Uvijek sam kod projekata koje sam radio, sam želio napraviti nešto novo, nešto drugačije. I ljudi bi to uglavnom prepoznali i pomagali su me razni ljudi, znate, vrlo često nepoznati, koji nikada do tada, dok nisam nešto molio, nisu imali veze ni sa mnom, ni sa stvarima koje radim. Međutim, znate kako je, ja to danas isto radim i radim zadnjih godina. Kada dođe netko koji je mlad, u čim očima vidite strast za nešto hoće napraviti, da ima smisla, onda pomognete. I tako, ja sam imao i sreće u životu jako mnogo, zato jer sam sretao zaista mnogo krasnih ljudi koji su, kažem, prepoznavali da to ima smisla što radim. To nije nekako produciranje samoga sebe nekih bolesnih ideja, nego bilo sam radio sa stvari za koje sam mislio da imaju smisla. Koje su vas teme odredile, po čemu ste vi onako poznati u tom dijelu?
Pa mene od uvijek kultura zanimala. Ako govorimo o filmu, onda su to stvari iz hrvatske kulture. Mislim da nije niko radio više stvari iz hrvatske kulture. Radio sam, evo, recimo, moj prvi film, dokumentarni koji se radio, zvao se Jeste li bili u Zagrebu, gospodine Limije. To je bila priča o Zagrebu između 900. i 41. godine. To je po prvi put da su došli materijali iz Beograda koji su oteti 45. godine, krajem 45. sam uspio doći do materijala da napravim film o Zagrebu koji jednostavno su ti materijali oteti. Nije 50 godina, nije ih niko vidio. E sad tugaška je priča, znate, za ovu emisiju, da vam pričam kako je do toga došla. Recimo da to je bio prvi film. Nakon toga sam radio priču o hrvatskim najvinim slikarima, pa film Hrvatska najvina umjetnost sa Martin Šinom kao naratorom teksta. Pa sam radio prvi film u Hrvatskoj uopće, Lijepa naša, sa Enom Begović. I tako bilo je kultura i naravno kasnije ove domovinske teme sam radio, jer eto, meni je žao da sam ostao na neki način sam u ovim temama, jer gledajte, u tim temama nemate pomoć od države, nažalost, ili imate vrlo, vrlo malo nekih firmi gdje poznajete direktore ili ljude koji odlučuju o tome da li vam mogu nešto malo pomoći ili ne. Međutim, kažem, uvijek se naći dobrih ljudi. Ja mislim, ako je prava tema, ako vi stojite iza toga i ako vaš život stoji iza toga, onda uvijek ćete naći neke ljude koji će vam pomoći. Ja da vam olakšam dušu, vi ste sami usamljeni na tom nebu i televizija jedan i ja mogu prepotentno reći, moja malenkost, smo usamljeni. Nažalost, ovih tema malo se ko hvata. Ja to znam, ja vama zahvaljujem što ste me zvali i znajući što sve radite, ovo je 302. emisija, mislim da radite jedan strašno važan posao, jer ti ljudi su stavili na kocku svoj život kad je bilo najpotrebnije u ovoj državi, kad se ona stvarala. I mislim da su potpuno na margini, da su potpuno zapostavljeni, da je to najugroženiji dio hrvatskog društva. Nisu najugroženiji ni pripadnici LGBT grupacije, nisu ni ovi transrodni, ne znam ko, ja sve ljude poštujem, neovisno o tome orijentaciji, bilo kojoj, vjerskoj, političkoj, seksualnoj, ne znam kojoj. Međutim, najugroženija vrsta su hrvatski branitelji, apsolutno. Danas u Hrvatskoj o tom se malo govori ili nikako i vama hvala na ome što radite. Ja mislim da je to strašno važno da o tome pričamo, barem da govorimo o tome. Pa oni koji odlučuju da li nešto pomoći ili ne, barem da im, koliko oni savjest imaju, ja to ne znam. To svaki čovjek zna za sebe. Ali barem da im malo savjest proradi, da vide, da se malo osjećaju krivi ili barem da se zamisle nad činjenicom ovom koju vam kažem, o toj ugroženosti, da pokušaju barem pomoći ili barem razumijete ljude, da se ne govori samo o tome da su branitelji ludi, da su pod PTSP-om, ne znam što. Oni jesu pod PTSP-om, jer svi ti ljudi koji su prošli strahote, vi ne možete ne imati PTSP. I oni koji nisu prošli, a gledali su to, imaju PTSP. A pogotovo oni koji su prošli te apsolutne strahote. Ja imam masu ljudi, masu prijatelja koji su prošli te strahote i srbijanskih logora i sve, čega sve ne. Gledajte, oni ne mogu biti normalni ljudi. Znate. Ne mogu, po meni ne mogu biti normalni, a oni su super normalni, ovi koji su uspjeli preživjeti. Znate. Da, a za inat, za dišpe svima, nećemo ih nikad zaboraviti. Ne smijemo ih zaboraviti. To je obaveza nas koji smo živi, koji znamo kako se Hrvatska stvarala. Da, Jako, vi ste, ako sam dobro upućen, posebno ste vezani za Međugorje. Vezan sam za Međugorje iz niza razloga. Ja jesam po svom odgoju i po nekakvom habitusu svom obiteljskom, po korijenima sam naravno katolik koji masa i ogroman postotak ljudi koji je odavde iz Splita i iz okolice. Moji su svi iz Ravljana gore između Muća i Drniša. I po nekoj inerciji sam išao ja u crkvu, naravno, sa svojom bakom, sa svojom majkom. Međutim, ja sam pravo vjersko osvještenje spoznao u Međugorju. Ja sam zbog toga vezan za Međugorje, vezan sam i uz Fra Jozu Zovka, vezan sam uz fratre naše. I ja mislim da je to bio u tom času dar Božji da se Gospa pokazala upravo u Međugorju. I meni je drago da je napokon Međugorje priznato, da tisuće ljudi, stotine tisuća ljudi dolaze, jer onda kada je trebalo se čuti za Hrvatsku, Međugorje je bilo i vjerski i nacionalni simbol hrvatskog naroda. Gospodine Sedlar, nitko nije napravio toliko filmova sa hrvatskom tematikom. Zašto? Pa zato što to nije isplativo. Gledajte, vi danas da dođete na Havci da predložite neki film gdje je Hrvatska pozitivno prikazana, vi nećete dobiti 99,9%, ja vam tvrdim da vi dobiti novac nećete. Prema tome, mladi redatelj, a to je poanta svega, mladi redatelj kad dođe i kad počne svoju karijeru, ako ide s tom temom
najprije neće dobiti novce, a ako i uspije nešto napraviti, onda ga se odmah kritika ga popljuje i on zapravo gubi mogućnost da sudjeluje, da ide dalje. Prema tome, to je, ja taj stav razumijem. Ja jednostavno sam protiv struje oficijelne zbog toga jer ja o njima ne ovisim. Ja u Hrvatskoj nemam žiro račun od 1991. godine. Ja ovdje nikada osim svoje plaće i sada penzije nisam dobio. Živim od onoga što zaradim u Americi, u Izraelu i okolo gdje me ljudi zovu po svijetu. Ali radim, ja neću nikad zaboraviti hrvatske teme. Ja jednostavno ne mogu ih zaboraviti zato što nema logike da ih zaboravim. Jer to je moj život, Hrvatska je moj život. Ono što je vaš život, ono što nikad niste i nećete zaboraviti, to je vaš bliski susret, prijateljstvo sa prvim hrvatskim predsjednikom. Baš nas to nešto zanima, a zanima nas dosta toga malo, 10 emisija da pričamo o prvom hrvatskom predsjedniku. Bilo je jednom u Hrvatskoj, Kevin Spacey, suradnja, par riječi. Pa znate što, prvi hrvatski predsjednik je meni, on je bio moj izbor u mom izboru životnom, političkom, on bio izbor. U to vrijeme kada je on krenuo, ja sam inače poznavao od 85. godine, upoznali smo se u Maksimiru na stadionu na jednoj utakmici i od tada sam održao odnos s njim. Kada je taj čovjek došao na mjesto prvog hrvatskog predsjednika, znao sam o čemu se radi, znao sam da je to čovjek koji neće napraviti ništa što nije plus za Hrvatsku. U tom trenutku on nikako nije bio prva opcija u smislu nekog PR-a za koga se znalo i se nije znalo. Međutim, ja sam bio uz njega, ne uz ove neke druge, zato što sam vidio njegov jasan cilj koji je. Drugo, on nikada nije ništa pretpostavio Hrvatskoj. Hrvatska je bila uvijek početak i kraj svega. Ja sam to znao još od tada, od 85. smo mi vodili razgovore razne, do 90. godine. I meni je bilo logično da za njegovu 100. obljetnicu rođenja da napravim film i da pozovem nekog adekvatnog njemu ko će ga tumačiti. Igrom slučaja, Kevin Spacey poznajem otprilike 12 godina, on je dragi prijatelj, on je u tom času imao problem sa optužbama za mobbing, međutim, ja sam znao da je to glupost, jer gledajte, oni su samo ti ljudi koji su ga optužili, htjeli su novac. On je na sreću u oba slučaja sudska i u New Yorku i u Londonu oslobođen. On je slobodan čovjek, ali tom čovjeku nitko ne može oduzeti njegove 5 godina života. Međutim, ono što mi je najdraže od svega, on je sjajno odigrao Franju Tuđmana i meni je drago da je jedan dvostruki oskarovac i glumac koji ima najviše nagrada u povijesti filma i kazališta, jer je dobio sve moguće nagrade koje postoje, koje su važne, od Oscara, preko Emija, preko Golden Globa, preko Laurence Olivier u Londonu, preko Tonya na Broadwayu, znači on je prošao sve. To je jedan izuzetan intelektualac i meni je drago da je on tumačio prvo hrvatskog predsjednika, jer je to nešto što sam smatrao svojom obavezom. Naravno, ja sam za taj projekt imao pomoć od nekih ljudi, ali opet ni od Havca ni od nikoga nisam dobio ništa, međutim, napravili smo stvar, znate, ljudi su prepoznali da je to nešto što vrijedi, nešto što ima smisla i ljudi su pomogli. Koliko je trajala priprema, razrada, plan, provedba, ovaj projekt bilo jednom u Hrvatskoj Spacija? Ja sam dobio scenarij od Hrvoja Hitreca, mi smo se dogovarali par godina da mi to radimo. Dobio sam scenarij otprilike godinu i pol dana prije nego što je Spacey došao ovdje. Međutim, to je bio scenarij čistog igrama filma, to nije bio igrama dokumentarni. Ali nije prošao Havcu. Oni su to ismijali. Znate. I sad, što napraviti? Onda smo išli kombinirati o što je uopće moguće napraviti. A htio sam da ostanu stvari, da pogotovo mlade generacije, da vide što je Tuđman govorio, na koji način govorio, kako je djelovao. Tako da je to samo kad smo se dogovorili za Spaceya, to je trebalo ukupno od početka snimanja do premijere jedno 6-7 mjeseci, ne više. Ali sve skupa je to proces bio možda 2-3 godine. Govorim od početka, od ideje kad sam došao u Hitrecu i kad smo se dogovorili za film. Tako da scenarij još uvijek postoji, ja to neću realizirati sigurno. Jer jednostavno to je tema koju sam napravio. Mislim, to nije moguće napraviti bolje i kvalitetnije nego sa Spaceyjem. Tako da to će valjda netko drugi napraviti jednog dana. Ja se nadam, jer Tuđman je zaslužio. Kakva je reakcija bila Kevina Spaceyja nakon ovih svih prikazivanja, projekcija i ostalo? On je bio sretan kad je došao u Zagreb.
On je tražio da mu pokaže Zagreb, tražio je da mu... Odli smo naravno na Tuđmanovi grob i odli smo na Medved gdje smo snimali. Zanimalo ga je sve u vezi Tuđmana. On je pogledao sve materijale koje sam ima poslao, a poslao sam mu pa sigurno 20 sati materijala. On je to sve odgledao. I spremio se jako dobro. Pitao, znate, s tim ljudima tu nemate velikih razgovora, nema potrebe za velikim razgovorima. On je samo došao i pitao me kako hoćeš generalno da ga igram. Ja sam rekao, suprotno od onoga kako igraš Frank Underwooda u Kući od karata. Je Frank Underwood jedan čovjek koji je manipulator, koji je sve kontra onoga što je bio Tuđman. I on rekao, sve mi je jasno, došao je i gledajte, to je bilo vrlo, vrlo jednostavan posao, jer s tim ljudima, znate, to je, oni dođu spremni, znate, tu nema problema ni oko teksta, ni oko uopće, oko koncepta kako će on tog čovjeka igrati. Tako da je bilo izuzetno ugodna suradnja, a on je bio baš zadovoljan jer je on poslao nekim ljudima koji znaju situaciju u Hrvatskoj, poslao je film i svi su mu onako zahvalili prvo što je sudjelovao, a drugo rekli su pa to je to. Jako je radost viđen i omiljen čovjek u društvu sa hrvatskim braniteljima. Ono što sam uspio primijetiti. Pa ja sam sa masom hrvatskih branitelja zaista prijatelj. Znate što, ponavljam opet, to su ljudi koji su u najtežim trenucima za Hrvatsku bili, riskirali svoj život, oni su bili spremni umriti za Hrvatsku. Ja jedino što mogu je poštivati ih i nakloniti im se doživotno. Znate. Ja sam isto sudjelovao na svoj način kao direktor tada drame HNK, prvo kulture, prvo kasnije rada kao kulturni ataše, prvi hrvatski kulturni ataše u Njujorku. U nizu situacija koje smo radili, kažem, u svom poslu, nisam bio na fronti, na prvoj liniji, ali sam prošao sam masu stvari s njima i to su moji prijatelji koje ja volim, poštuju, oni mene poštuju, pozivamo se na razne obljetnice i družimo se zajedno. Znate. Bilo je pitanje malo prije, zašto mnogi redatelji malo pričaju na hrvatsku tematiku, a evo sad još nastavno o tome, a odgovor je gotovo pa isti, a zašto mali broj redatelja obrađuje teme iz Domovinskog rata? Pa opet iz istih razloga. Jer ako vi prikažete Domovinski rat u pozitivnom svjetlu, onda vi ne možete dobiti sredstva. Pa za igrani film danas ne možete napraviti ispod 1,5 milijuna eura. To nije moguće napraviti, pogotovo neki ratni film. To je apsolutno nemoguće. To ljudi koji sanjaju da se može, ne može se napraviti. To je laž. A ovi u Havcovom neće daju novac za takve stvari. Ako je Hrvatska prikazana pozitivno, a vi ako ćete govoriti o braniteljima i o tome što se događalo, onda je tu, gledajte, tu negative po Hrvatsku nema. Nikakve. E sad, zašto to ne daju? Sve to je druga priča. Znate, to je meni, uopće mi je glupo o tome razgovarati, jer jednostavno, kroz sve ove godine da oni nisu našli shodno da se barem jedan film pravi napravi o Domovinskom ratu, jedan koji će govoriti ono što je bilo, ne treba lagati. Pa pazite, akcija vojno-redarstvena Oluja, pa ona zaslužuje igranu seriju, zaslužuje svašta. Imamo pojedinaca koji zaslužuju film u sebi iz Domovinskog rata. Toliko, pa imate ovoga Francuza Jean-Michel Nicolet, o kom se može napraviti fenomenalna priča. Imate ovoga Irca koji je bio u... Tom Crowley. Da, njega. Pa to su sve priče koje su fantastične, pazite. Ali to njih nije brige. To je žalosno da njih nije briga za te teme, znate. To je bolesno, to je po meni perverzno, ali ja tu ne mogu ništa. Ja mogu jedno raditi ovo što radim, znate, u okviru onoga koliko mi prijatelji pomažu. Evo, malo ljudi, gospodine Seda, zna da ste vi bili i bliski suradnik sa ratnim ministrom obožavanim, također Gojko Šuškom. Gojko Šušak je moj prijatelj još iz Kanade. Ja sam ga upoznao u Kanadi tamo negdje 88. kraj 87. početkom 88. Ja sam hodao sa ovim svojim stvarima, sa predstavama i sa filmovima po hrvatskim zajednicama i tako sam ga upoznao u Otavi. I njega, brata mu Milu i gospodinu Đuru, njegovu suprugu, djecu. Gojko Šušak je bio jedan izuzetan čovjek u mnogim stvarima, a koliko je bio izuzetan, evo ove vojne, to se zna što je radio, međutim, ja ću vam sad reći jednu stvar koja je malo poznata, nije uopće poznata. Gojko Šušak je napravio više za Hrvatsko narodno kazalište, gdje sam bio direktor drame. U ratno vrijeme, znači kad je trebao svaki u ono vrijeme hrvatski dinar, kasnije kuna, znači za nabavu oružja, napravio više nego tadašnje ministar kulture za da Hrvatsko narodno kazalište opstane kao stožera Hrvatska kulturna ustanova. On je nalazio mogućnost i način kako pomoći da se napravi opera Nikola Šubić Zrinski, Eros onog svijeta, kako da se napravi Osman, kako da se napravi niz predstava, kako da mi idemo na gostovanja po svijetu. Jer on meni nekoliko puta rekao i pred predsjednikom Tuđmanom, meni je kazalište jednako važno kao i svaki metak koji mi kupujemo. Jer ako izgubite kulturu, za šta se uopće mi borimo?
Za što se mi borimo? Ako nema kulture, ako nema nas kao naroda, kroz šta se uopće narod ostvaruje? Pa da, koji je naš identitet? Koji identitet? Pa ne ostvarujemo se mi preko cajki, pazite, ili preko nekih ovih modnih mačaka ili ne znam čega. Pa to su ludosti, pazite. To je jedno bolesno stanje. Prema tome, Gojko Šušak je bio, osim što bio prijatelj, Gojko Šušak je bio jedan sjajan hrvatski čovjek. Čovjek, pravi čovjek na pravom mjestu i ja sam sretan da on bio moj i prijatelj i da je u tom trenutku bio na ključnoj poziciji uz predsjednika Tuđmana u obrani Hrvatske i u realizaciji samostalnosti naše države. Bio je onako, gledajući sa strane, čovjek čvrstog stava, malo se smijao, malo je se pojavljao u javnost, nije toliko volio reklame, ali izuzetno ga je poštivao prvi hrvatski predsjednik. Znate što, oni su imali jednu sličnost, a ta je. Oni su izgledali vrlo, vrlo onako taf, šta bi se reklo, bili su vrlo oštri, vrlo ozbiljni. I Tuđman i on. Gdje su se oni našli? Znate šta, Tuđman je bio kolerik, Šušak nije bio kolerik. Međutim, oni su bili izuzetno topli ljudi. Malo je ljudi vidjelo suze Tuđmanove i suze Šuškove. Ja sam ih vidio nekoliko puta, znate. I to su bile suze izazvane pogibljom nekih naših ljudi, koje oni nisu poznali osobno, ali su znali za sudbine, to oni su bili vrlo mekani ljudi. Znate, oni su izgledali tako jer oni su bili u Makbetovskoj situaciji. Oni nisu znali tih ratnih godina, hoće li se oni sutra ujutro probuditi. Znate. Prema tome oni nisu drugačije mogli izgledati. To je slična situacija kao u Izraelu, ako ih uspoređujete sa Šaronom. Šarona su stalno govorili da je on ono, bulldog, ne znam kako da je izgledao, uvijek oštro, ozbiljno. To je ratni ministar Ariel Šaron. Da, on je bio, gledajte, on je bio legendarni vojskovođa njihov, kasnije bio premijer. Bio isti potpuno, znate. Ali on isto nije znao šta će biti sutra ujutro. Nije znao što će biti. Ali je bio čovjek koji bi zaplakao nad ranjenim svojim vojnikom, znate. Jer to su takvi ljudi i takve su bile situacije. Ajde da vas ne zaboravim pitati. U posljednjim 10 minuta ćemo pričati o ovome filmu. Prije par dana je bila premijera u splitskom nadbiskupskom sjemeništu. Gotovo puna dvorana. To je odgovor za one koji pitaju se što ovo, zašto ovo, kako ono i ostalo. Kakva je bila reakcija ljudi, splitskih prijatelja, vaših branitelja? Reakcija je bila sjajna, zaista. Bila je reakcija sjajna. Naime, muk u dvorani nakon filma je dokaz da je film imao smisla. Jer vi se ne možete smijati nakon 72 minute što vi gledate 18 ljudi koji pričaju svoje užasne priče. Nakon što vi vidite ženu koja priča kako je ona sama morala odabrati između nekoliko njih Srba ko će je silovati. Vi ne možete se smijati na priču o čovjeku koji je bez noge, znači invalid, koji je bio pretučen, koji bacili smo u štaku, onda su ga stavili, istukli ga, on pao na pod, onda su ga digli i naslonili na zid, pa onda su ga tukli dok opet ne padne dolje. I ne možete ostati hladni i ne možete se smijati na priču čovjeka zaledili su ga dan i pol, su ga držali u ledari i nakon toga su ga bacili iz drugog kata, slomio je oba dva koljena i ruku, mislili su da je mrtav, međutim nije bio mrtav, počeo se micati, onda su ga stavili kod radijatora 2 dana da se odledi. On danas je automehaničar u Vinkovcima. Znate, to su vrlo teške i traumatične priče. Tako da ta tišina kojom je dvorana bila ispunjena nekoliko minuta nakon projekcije filma je meni znak da smo mi napravili dobar posao. To je bilo i u Splitu, to je bilo tako i u ovome, i u Borovu naselju gdje je bila premijera. Tako je bilo i u New Yorku i Chicago gdje sam ja također bio nakon Borovog naselja gdje smo imali premijere za naše ljude gore u Americi. Tako mislim da će biti svugdje, znate. Ja mislim da smo obavili jedan dobar posao i da smo obavili jedan koristan posao jer ovaj film ima u naslovu nije oprostiti ni zaboraviti. I meni su neki ljudi rekli zašto nije oprostiti? Mi moramo opraštati. Ja, kada bi opraštanje ovo o kojem ja govorim ovdje značilo osvetu, onda bi to bilo loše. Ovdje nitko ne govori o osveti u tih ljudi. Ja sam uzeo naslov kad sam ja njih pitao, sam sve ljude pitao da li možete oprostiti i zaboraviti. 99% je rekao nije oprostiti ni zaboraviti. Ali ne zato da se svete, ne. Nego zato jer nitko ko traži oprost, niti ovi koji su to radili, smatraju da su radili nešto loše. Prema tome, šta bi ja njemu opraštao, zbog čega? Razumijete? To ne veze sa kršćanstvom uopće. Kršćanstvo je imalo veze utoliko da je to film koji je poziv na osvetu. Ovo nije poziv na osvetu, ovo je poziv na jednostavno na to da ljudi kažu šta je bilo, pazite, nije moguće oprostiti i zaboraviti. Na kraju ovaj gospodin Dujić, koji je bio premlaćivan i ne znam što sve nije bilo, kad on kaže, i s tim film završava, on kaže, ja zaboraviti ne mogu, kaže, ne mogu ni oprostiti. Jer
jer smatram da svi oni koji kažu da mogu oprostiti, da oni lažu. E sad, gledajte, to pitanje i oprost i zaborava individualno pitanje. Ja sam sve njih pitao zaista da li mogu oprostiti i zaboraviti i ja sam taj naslov izvukao iz njihovih odgovora. Znači, da. Nisam izmišljao ništa, nego to je to. Koliko jako je dugo film priprema? Otprilike 2 godine smo se spremali za njega. Najdulje je trajalo pripremanje ovih ljudi koji su, naime, razgovor s njima da uopće sudjeluju. Jer nije sudjelovanje tu priče, jesmo li bili na kupanju ili ne znam što, nego on se mora vratiti. Ponovo se vratiti u kontekst vremena. U kontekst svega, znate, to je vrlo, vrlo teško. Sad kažem, od njih 18-14 je došlo na premijeru u Borovo naselje, njih 4 nije moglo doći. Zato su da ne mogu to ni slušati sami sebe. Oni su pogledali film, ja sam im poslao prije. Recimo, ova žena koja je silovana, to je strašna priča, pazite. Apsolutno strašna priča. Tako da ona, recimo, nije došla, ali 2 godine otprilike je trajalo to. Samo snimanje, mi smo mogli snimati 2 ljudi dnevno, više nismo mogli snimati, znate. Mi prvo nismo mogli to slušati, mi koji smo radili, radili jedno sve sa 4 kamere. A drugo, oni između sebe, kad bi razgovarali, ko će doći sutra, oni kažu, oni ne bi po cijelu noć spavali prije toga. To nije lako to je te stvari ispričati. To je ponovo se vraća, ponovo PTSP dobijati. Da, Jakove, gdje ste snimali film? Snimali sve u Vukovaru. Sve smo snimali u Vukovaru, snimali smo ga u podrumu Franjaškog samostana. U jednoj prostoriji dugačkoj, crnoj i tako da komentara u filmu nikakvog nema, ofa nema, nego jednostavno ti ljudi govore, znate, ti ljudi sve kažu, predstavljaju se ko su, koliko su bili dugo, šta je bilo i tako. Tako da, evo, nekako smo pokušali staviti to u neki i vizualni kontekst onoga što im se događalo. Da, što vas je, evo, dijelom ste već odgovorili, pa evo, i vas sad uvlačim u ovu priču, ali evo što možemo kad smo o tome, na to smo tragu. Što je vas tu posebno dirnulo? Teško je tu izdvojiti, vjerujem da je stravično, kažete samo 2 dnevno, jer više ne možete psihički to podnijeti. Jako je teško to. Gledajte, dirnulo me najviše, ono što me dirnulo posebno, dirnulo me naravno su tragičnost tih priča. Međutim, ljudi ostanu nakon filma i šute, kurim u publici. Ali ono što je lijepo i ono što meni daje snagu da ja nastavim dalje, mi ćemo napraviti portal sa svim tim stvarima, je to da su oni ipak, ti ljudi su prošli stravu, ali oni su pobjednici. Pazite, oni su pobjednici. Oni su ostvarili ono za što su se borili. Pazite, ti koji su njih mučili, oni su izgubili. Oni su izgubili to što su oni htjeli. Iako su ih masakrirali, tukli, ne znam što, oni su pobjednici. Oni se tako osjećaju. Oni hodaju sa tim zločincima po Vukovaru i znaju ko su. Ova žena je zaustavljena od svoga silovatelja na semaforu u Vukovaru koji hoće s njom razgovarati. I ona kaže, šta bi ja s njim razgovarala, o čemu? Razumijete? Ali ona je pobjednik. Ona je pobjednik, ona je to preživjela. Ona se vratila natrag, ima svoju familiju, ima sve, znate. To su, ja kroz to gledam. Jer bilo bi grozno da su oni to pretrpili, sve što su pretrpili, i da mi države nemamo. Onda je to katastrofa. E, tu ja gledam, poanta ovoga filma je ta. Znači, ne zaboraviti, nego pokazati što je bilo, da nam netko jednog dana ne bi rekao da je to laž, sve da mi lažemo, da smo mi to sami izmislili, da smo sami sebe tukli, šta se sve može reći. Jer i sad vam iz Srbije dolaze, iz Srbije još to nije priznato da je uopće bilo. Niko nije priznao logor. Da nam ne pobjegne posljednje 2 minute, što se novo sprema? Ima nekoliko stvari. Prvo, radimo sad na portalu Nije oprostiti ni zaboraviti. Znači, u filmu su samo kratki iskazi najsnažniji ovih pojedinaca 18. Ti 72 minute. Tako je, 72 minute. Napravit ćemo portal gdje će biti barem 500 iskaza kompletnih, a ti iskazi kompletni trajaju mi u 20 minuta i 60. Znači, svi bit će i na engleskom i na hrvatskom. Drugo, završio sam film koji će biti premijera, ja mislim, u veljači. Naslov filma je Stradanje Židova u Titovoj Jugoslaviji. To je jedna potpuno nepoznata, neobrađena tema. Dobio sam more materijala i imam ga zaista, to vidite, to je jedna senzacionalna tema. I treća stvar što mi je drago da ćemo to napraviti, jedan od ove 18-orice koji govore u filmu je Marijan Gubina. On je tada bio 10-godišnji dječak koji je zajedno sa svoje 3 sestre, od koje su bile 2 mlađe i 1 starija, majkom i ocem, u dalju bio dat jednoj srpskoj obitelji da budu njihovi robovi. Prvu noć, kad su ih stavili za robove, njihov prvi susjed je silovao pred njim i pred ocem njegovu sestru i majku.
E sad gledajte tu priču. To će biti igrani film, to će biti film na engleskom jeziku, to će biti igraće nekoliko svjetskih glumaca, pravih, velikih. I eto, drago mi je da smo došli u fazu da mogu najaviti film, da ćemo ga snimati u Osijeku krajem petoga i šesti mjesec. Spomenuli ste i engleski jezik i strane glumce. Ima li šanse da se nešto slično predstavi i pred svjetskom publikom? E pa to je, mi radimo film na engleskom... To je početak... Mi radimo taj film na engleskom jeziku upravo zato, jer ako napravite film na hrvatskom jeziku, onda je to vrlo sužena mogućnost da ga se gleda izvan hrvatskog jezičnog područja. A meni je cilj da ovu priču upoznaju ljudi vani. Jer recimo, taj čovjek, njega je primio engleski kralj bio, ovoga Marijana Gubinu, on je jedan izuzetan čovjek koji je veliki mirotvorac, koji ima udrugu za mir, koji je posvetio cijeli svoj život miru i nekakvom suživotu, iako je prošao strahote, znate. Tako da, ja mislim da će ovi veliki glumci, preko njih ćemo doći do svjetske publike. Jer, realno govoreći, vi možete napraviti genijalan film, ali ako vi nemate glumce sa imenom i prezimenom, vi prodati film ili nećete nikako, ili ćete ga prodati vrlo na limitirano tržište, znate. To je realitet. Evo, za kraj, cijeli život posvetili ste ljubavi prema domovini, hrvatskim braniteljima, našim vitezovima. Kakvu poruku u ovom blagdanskom ozračju možemo poslati, evo, barem obiteljima tim koji su najoštećeniji bili? Pa, poruka je bila neka sačuvaju svoj mir, neka vole svoju obitelj, neka budu s njima i neka vole svoju Hrvatsku i neka nikada ne prestaju u nju vjerovati. Znate, jer mi ne smijemo prestati vjerovati u našu jedinu domovinu. Ne smijemo prestati vjerovati. To je ono što nas određuje i to je ono što je lijepo i ja mislim da to ne postoji ništa što je iznad ljubavi prema svojoj domovini. Evo, sa ovom porukom završavam emisiju. Hvala vam što ste bili s nama na Prvoj crti. Hvala. Evo, s nama u 302. emisiji bio je naš Jakov Sedlar. Koncu, prije same odjave, čestit Božić svim hrvatskim braniteljima koji ga slave po Gregorijanskom i Julijanskom kalendaru. Za kraj, pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu vještu Hrvatsku, nikomu ni za što. Na koncu, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.